pošto smo u prošlom videu zaključili da je ovaj mladić pronašao svoju idealnu djevojku. Istražio sam i pronašao još 10 ovakvih slika. I to puno smiješnijih od ove, vjerujte mi. Tabi TV vam predstavlja 10 ljudi koji nikada neće naći curu. A možda i hoće ako ih ostavi ova djevojka s kojom su se očigledno oženili u Photoshopu. Pa dobro, Photoshop vještina je na razini. Skoro pa je i uvjerljivo. Vjerojatno najuvjerljivija slika na ovoj top listi. Ne znam što me više zabrinjava, to što on izgleda kao neki duh koji putuje kroz svemir i vrijeme, ili to što ova cura izgleda kao da mu je sestra. Ali vjerujem da nije. Ili možda, nikad ne znaš, nikad ne znaš. Shakira, brate. Ima jedna dobra cura u kvartu, zove se Shakira. Možda si čuo za nju. Ona je zvijezda. Ali nije mogla odoljeti mom šarmu. Vjerujem da nije. Mislim, ovo je očigledno stvarna slika. Ma kakav Photoshop, lik je majstor. Kad smo kroz Shakire, ovo je Angelina u jako neprimjerenom položaju. Ovaj dečko si je sigurno mislio, koji sam ja car, Angelina čovječe, Angelina. Ozbiljan, pametan, posvećen, zgodan, ma neodoljiv. Kao što vidimo, sve anime djevojke luduju za njim. Čak dvije cure. Što vi mislite, koja od ove dvije stvarne djevojke bolje odgovara ovom ozbiljnom mladiću? Ja mislim ova crna. Nekako imaju sličan pogled u očima, zar ne? I siguran sam da je ovaj dečko osvojio prvo mjesto na turniru Yu-Gi-Oh! Karata. Prije nego što nastavite gledati, dajte nam jedan like i pretplatite se na naš kanal. Samotni jahač. Ostavit ću sve svoje brige za sobom. Idem u slobodu. Samo ja, moj motor i moja crtana djevojka. Zajedno bježimo od civilizacije u anime svijet. Al šta je je, lik je ozbiljan. Ovaj mladić sa jako ranjivim pogledom. Pogledajte to lice, taj pogled. I slušali se u ušima, obavezno. Kao da mu je netko upravo slomio srce. Al vjerujem da nije, ipak je sa svojom voljenom anime djevojkom. Ovaj prošli dečko očito ima konkurenciju. I ovaj to zna. Zato ovaj jesi ljud, brate. I ovaj pogled u stilu, ne možeš me zaustaviti da photoshopam sebe u zagrljaju tvoje anime djevojke. Bivše, mislim. Nemoj, molim te. Što vi mislite, kojeg od ova dva atraktivna mladića više voli ova animirana djevojka? Ja mislim nijednog. Neki ljudi vole djevojke iz crtića, ali ljudi moji, zašto bi se ograničavali na crtiće kada video igrice imaju 100 puta bolju grafiku? A jeste li ikada pomišljali na stvarnu curu? Ma vjerujem da su oni jako zaljubljeni. Molim te, samo jedan poljubac. Oprosti, ali samo smo prijatelji. Da, ovaj atraktivan mladić za kojeg iz nekog razloga mislim da igra jako puno video igrica. I ova animirana žena lisica koja je još uz to i plave boje su samo prijatelji. Ako vam se sviđa ovaj video, pretplatite se na naš kanal za još ovakvih videa.